Bila je 2007. godina kada je, slučajno ili ne, na vlasti baš bio Ivo Sanader. Dakle, rasprodali smo električnu energiju, rasprodali smo naftu, rasprodali smo plin Mađarima i dalje ne znamo po kojoj cijeni prodajemo Mađarima sirovu naftu i po kojoj onda preprodajemo hrvatskim građanima i poduzetnicima. Rasprodali smo sad električnu energiju i mi se u SDP-u i cijela oporba zaista s punim pravom možemo pitati što je sljedeće. Da li će sljedeće doći voda, koja je ustavom zaštićena kategorija, i da li će HDZ i vladajući njihovi žetončići zatvoriti i pipu s vodom. Vidjeli smo na slučaju prekrajanja izbornih jedinica da im ni ustav nije svet, iako je voda zaštićena ustavom, zaista se s punim pravom možemo i to sad pitati. Pa premijer Plenković ne smijenio gospodina Barbarića, to je vrlo jasno zašto. Samo zbog toga što je oporba želi da ga se smijeni. Bila je to slučaj sa ministrom Berošom, sad je slučaj sa ministrom Grlić Radmanom i to je potpuno jasno. Premijer Plenković uopće ne uzima kao kriterij korupciju, kriminal i afere, nego jednostavno svoj inat. Ja sam najjači, ja sam jedini vladar u Hrvatskoj na političkoj sceni i zbog toga ga ne smijenio, to je potpuno jasno. Pa premijer Plenković se nada da će se to zaboraviti, budući da ovdje afera niče, jedan dan, svaki dan druga jedna afera. Isparilo je, ljudi moji, milijardu kuna iz INA-e nedavno i to se već zaboravilo za premijera Plenkovića.